Dragi osmaši, razmišljate o odabiru srednje škole? Naš savjet je dobro se informirajte. U ovom videu poslušajte najvažnije informacije o Gaudeamusu, prvoj privatnoj srednjoj školi u Osijeku s pravom javnosti. Gaudeamus je gimnazija koju sam posjetila prošle godine i ostala zapanjena koliko je opuštena atmosfera i koliko zapravo profesori mogu biti vedrog duha i biti otvoreni prema učenicima. U Gaudeamus gimnaziji imate opciju obveznih predmeta kao i na maturi. To su znači hrvatski, matematika i izborni jezik kao i na maturi. To se radi sve 4 godine i gleda se da se na tom području najbolje pripremi za fakultet i za dalje u životu. Uz to imate i izborne predmete za koje apsolutno odlučujete vi, kroz njih polažete i učite o drugim predmetima. Uz to tu su naravno svi profesori da vam u svakom trenu budu otvoreni za apsolutno svako usmjeravanje, koje je to područje za vas, zato što znam koliko je teško pri odlučivanju koju srednju školu upisati, jer apsolutno nemaš pojma šta te interesira, kud, šta želiš raditi jednog dana, gdje u životu se želiš naći. Uskoro slavimo 24 godine postojanja, a naš moto je budi svoj. Svi želimo biti uspješni i sretni u životu, ali rijetko na tom putu dobivamo pomoć. Za sreću u životu važno je pronaći ono što voliš, a gimnazija Gaudeamus ti u tome može pomoći. Gaudeamus se od ostalih škola izdvaja po tome što omogućuje učenicima da se već od prvog razreda srednje škole posvete svojim Moja interesima. Moja zona interesa je logopedija i psihologija. Moja zona interesa je stomatologija, vjerojatno zato što u tom polju i moj otac. Naime, korištenjem aplikacije pomažemo učenicima pronaći ono što ih najviše zanima, nakon čega se 50% nastave i ostalih aktivnosti odvija u području zone interesa pojedinog učenika. Bez obzira zanima li te gaming, moda, medicina, informatika ili još uvijek nisi otkrio svoje interese i skrivene talente, radit ćemo s tobom na ostvarenju tvoje uspješne priče. Upravo na uspješne priče sadašnjih i bivših učenika stavlja se naglasak tijekom mjeseca u kojem Gaudeamus slavi 24. godinu postojanja. Iako su i mnogi govorili da ne mogu uspjeti, bivši učenici Gaudeamusa sada su studenti prestižnih sveučilišta diljem svijeta, ali i zaposlenici i vlasnici uspješnih tvrtki i agencija. Stručnjaci informatiku i što s informatikom? Pa informatika je uvijek tu bila, dakle, time sam se bavio i prije, a onda iz informatike u poljoprivredu. I onda sam naravno spojio ugodno s korisnim i nastalo je svega i svačega. Osim toga, Gaudeamus se može pohvaliti brojnim uspjesima sadašnjih i bivših učenika sportaša, igrača velikih klubova diljem Europe, uspješnih tenisača poput naše Done Vekić i mnogih drugih. Obrazovanje sportaša iznimno je važno, no stil života profesionalnih sportaša bitno se razlikuje od uobičajenog. Imajući to na umu, sportašima omogućujemo kasniji dolazak i raniji odlazak s nastave kako bi mogli trenirati 2 do 3 puta dnevno. Nastava mi počinje od 10:20, samo odlučujem kad polažem ispite. Pa ovo školovanje općenito mi omogućuje 2 treninga dnevno plus kondicijski trening. Zahvaljujući našem rasporedu, sustavu mentorstva i konzultacijama, sportaši u Gaudeamusu uspješno usklađuju sportske i školske obveze. Jedan od mnogih uspješnih sportaša škole je i nogometaš Toni Fruk, koji je uspješno završio 4. razred i položio državnu maturu, istovremeno igrajući za Fiorentinu. Sljedeća priča dokazuje kako nisu samo sportaši uspješni u Gaudeamusu. Iako rođeni na isti dan, blizanci Ivor i Svebor Romulić pronašli su se u vrlo različitim područjima. Dok se Ivor posvetio ekološkoj poljoprivredi, Svebora zanimaju video i fotografija. Obojica razvijaju svoja znanja i vještine kroz različite školske projekte, dok im individualni pristup omogućava da se i tijekom školskog tjedna posvete svojim interesima i ono što vole povežu sa svojim kreativnim predmetima. Ida Antunović, učenica 3. razreda gimnazije Gaudeamus, ujedno je i učenica srednje glazbene škole. Ova svestrana mlada djevojka uz 2 srednje škole uspješno pronalazi vrijeme i za svoje druge interese, manekenstvo i režiju. Bog svima, ja sam Ida Antunović, idem u 3. razred gimnazije Gaudeamus. Paralelno pohađam 3. razred glazbene škole i bavim se režijom i to mi je trenutno zona interesa i nadam se da ću upasti na faks, ali kako mi škola omogućava vrijeme i prilagodbu, mislim da je to omogućeno. Jakov Mlinarević, sada bivši učenik Gaudeamusa, ostvario je stipendiju na USL sveučilištu u Londonu, koje je jedno od 5 najboljih svjetskih sveučilišta, dok je njegov odabrani smjer među prva 3 studija na svjetskoj listi. Trenutno sam na
jednom od tri najbolja fakulteta na svijetu u području arheologije, a to je UCL u Londonu. I škola Gaudeamus me pripremila za sve probleme s kojima bi se mogao naći eventualno dok studiram na londonskom sveučilištu i dala mi je vrlo veliku prednost na upisu. Pitaš se, koja je tajna uspjeha naših učenika? Prvi razlog svakako je dobra organizacija u kojoj našim učenicima pomažu mentori, a drugi je podjela predmeta koja omogućuje učenicima da se posvete svojim interesima. Predmeti u našoj školi dijele se na obvezne, izborne i kreativne. Obvezni predmeti su oni čije je polaganje obvezno na državnoj maturi, a to su matematika, hrvatski i strani jezik. Izborni su oni koje učenici samostalno odaberu za svoju zonu interesa, ujedno i za maturu, dok su kreativni predmeti svi ostali. U odabiru izbornih predmeta učeniku pomažu aplikacije za profesionalnu orijentaciju i mentori. Dok je mentorstvo većini učenika nepoznanica, u Gaudeamusu uz razrednika svaki učenik ima svoga nastavnika mentora koji mu pomaže u organizaciji školskih obveza te planiranju i ostvarivanju željenih rezultata. Ja se bavim informatikom i osmislio sam sustav za profesionalnu orijentaciju koji se nazvao Blitz. Blitz je aplikacija za profesionalnu orijentaciju koja je bazirana na tome da pišete korelaciju, to je poveznice između dva ili više predmeta koje dodatno objasnite i tako istražujete za vašu zonu interesa i tako u biti saznate što vas zanima, što mi u Gaudeamusu nazivamo profesionalnom orijentacijom. Pristup učenju iz obveznih predmeta omogućuje učenicima ostvarivanje vrhunskih rezultata na državnoj maturi, dok su izborni predmeti temelj obrazovanja u Gaudeamusu. Povezuju se s kreativnim predmetima kroz eseje i prezentacije. Tako učenici vrlo brzo shvate da i u predmetima koji ih najmanje zanimaju postoji nešto što mogu povezati sa svojom zonom interesa. Osim toga, u Gaudeamusu nema stresnog učenja na pamet, već su razumijevanje i povezivanje, odnosno koreliranje, tajna uspješnih učenika naše škole, a kasnije radnika ili poslodavaca. Još jedna posebnost Gaudeamusa je online nastava. Nastava na daljinu postala je naša svakodnevica unazad par mjeseci. No ono što možda nisi znao je to da Gaudeamus održava internet nastavu za svoje učenike već dugih 7 godina. Putem zato namijenjene online platforme Luxa u Gaudeamusu se jednom do dva put tjedno izvodi internet nastava. Učenici školske sate tako mogu provoditi u svom omiljenom okruženju, te zahvaljujući komunikaciji sa profesorima u realnom vremenu riješiti sve nejasnoće vezano za gradivo. Super vijest na kraju, ove se godine možeš prijaviti za stipendiju u Gaudeamusu. Prijava je vrlo jednostavna, samo se trebaš javiti na stipendija@gaudeamus.hr i pričekati daljnje upute. Kako bi stvar bila još bolja, ove će godine dobitnik četverogodišnje stipendije u Gaudeamusu biti nagrađen i mobitelom po izboru. Ako te zanimaju detaljnije informacije o Gaudeamusu, pozivamo te na individualno savjetovanje i razgovor. Javi nam se telefonski, mailom ili putem društvenih mreža i dogovori svoj termin. Riješi se negativnosti i stresa, budi svoj, te već danas počni raditi na ostvarenju svojih snova koji su nadohvat ruke, samo se treba napraviti onaj najteži prvi korak. Budi svoj, budi giga.